Što danas znači govoriti istinu, opasno podijeljenom svijetu i što je bit kršćanskih poruka suvremenom svijetu? Kako je u Hrvatskoj u svijetu praksu egoizma, mržnje, osvete i nasilja zamijeniti oprostom, pomirenjem, dijalogom, slobodom i demokracijom? Što nas uopće priječi da kaotično stanje mijenjamo radom, znanjem, duhovnošću, nadom i etikom življenja? Kako se danas mjeri humanost jednog društva? Kako se gospodarsko-politički društveni sustavi odnose prema nemoćnima i isključenima, a kako prema nadarenima? Koliko su nam danas važna pitanja pravde i čistoće vlastite duše? Kako javno govoriti istinu i o drugome i o sebi? Kako se pogledati u ogledalo? Kako utemeljiti dostojanstvo i nedodirljivost čovjeka u globaliziranom i unificiranom svijetu, svijetu sveopće komercijalizacije u kojem se sve može kupiti? Kako govoriti kritički, imati kritičku slobodu, zauzimati se za pojedinca, za čovjeka, za etičko napredovanje čovječanstva? Je li teologija 21. stoljeća pitanje mijenjanja svijeta ili održavanje postojećeg stanja? Je li religija neupitno dobro i u čemu je razlika između religioznosti i duhovnosti? Kako se u svijetu podložnosti i podobnosti ohrabriti i govoriti istinu i motivirati većinu da čuje tu istinu? Kako se suprotstaviti sveopćem trendu manipulacije? Kako činiti male korake u osvajanju slobode za svakog čovjeka, kako se veseliti uspjehu drugih kao vlastitom uspjehu. Kako prijeći prag nade? Uživo govori jedan od najdarovitijih teologa današnjice, redoviti profesor sistematske teologije na sveučilištu Yale u SAD-u, doktorirao na sveučilištu u Tübingenu kod doktora Jurgena Moltmana. Objavio brojne knjige i znanstvene članke, te nezaobilaznu knjigu Bestseller Isključenje i zagrljaj. Gostujući je profesor na Evanđeoskom teološkom fakultetu u Osijeku, član Američkog teološkog društva i Američke religijske akademije, dr. Miroslav Wolf. Poštovani gledatelji Hrvatske televizije, dobro vam večer. Gospodine Wolf, hvala vam lijepo što ste došli u naš studio iz Sjedinjenih Američkih Država izravno i gradu i svijetu govoriti o ovoj značajnoj temi. Dobro vam večer. Hvala vam. Možete li već na samom početku reći što zapravo danas u ovom opasno podijeljenom svijetu znači govoriti istinu? Svijetu koji sve više siromaši, gdje su razlike velike. Istina je od apsolutno vitalnog značaja. Naš svijet počiva u neku ruku na jednoj masi malih i velikih laži. Čitavo čudo... nevjerojatnih nasilja, a isto tako i svakodnevnih doživljaja sakriva se iza jedne maske polirane i iza nje se istina sakriva. Govoriti takvom svijetu istinu znači takvom svijetu kazati u stvari o čemu stvar stoji. Vi se sjećate velikoga intelektualca Elija Wiesela. On je nakon tih iskustava sa holokostom kazao istina će nas i samo istina će nas spasiti. A ta istina, ona se odnosi ne samo na istina o onome što je neko drugi meni napravio eventualno, nego istina s kojom se ja sam suočavam kad sebe svako jutro pogledam u ogledalo i pitam se ko si ti stvarno. Izvolite, htio sam pitati profesore Wolf, je li našim ušima lakše slušati ili čuti istinu ili radije jednostavnije prihvaćamo manipulaciju danas? Istinu volimo slušati kad nam istina paše. Nietzsche imao jednu poznatu izjavu, on kaže nešto sam učinio, moja savjest mi kaže da to nije bilo dobro, a ja neću slušati svoju savjest, pa jednostavno svojoj savjesti kažem to nije istina. Mi bježimo
iz istine i sa svojim vlastitim nekad pogreškama hoćemo prikriti i potisnuti istinu. I zato ja mislim istina je toliko važna, zato što istina otkriva našu stvarnost. I to nije samo pitanje, ja mislim da je važno isto napomenuti, da to nije samo pitanje otkrivanja, nego je pitanje oslobođenja samoga sebe. Isus Krist na jednom mjestu kaže u Ivanovu evanđelju, istina će vas osloboditi. E sad, oslobođenje istinom je donekle bolno oslobođenje, ali je oslobođenje. I zato, ja mislim, trebamo stojati uz istinu. Istina nas čuva od budućeg nasilja, ali istina nas čuva isto tako od toga da je mi sami se sutra pretvaramo u nasilnike. Recite, profesore Wolf, što bi bila danas bit kršćanskih poruka tom i takvom suvremenom svijetu? Svakako, kršćanska poruka jeste poruka podijeljenom svijetu u kojemu živimo, ne samo podijeljenom svijetu, podijeljenom po kulturnim razlikama, podijeljenom po religijskim razlikama, ali isto tako podijeljenom po materijalnom blagostanju. Poruka kršćanske jeste poruka milosti, poruka ljubavi. Poruka pomirenja ako se radi o zavađenom svijetu, poruka pomoći ukoliko se radi o svijetu kojemu jedni imaju nevjerojatno bogatstvo su nakupili, dok drugi jedva uspijevaju nekako skrpiti dovoljno hrane da drže svoju dušu i tijelo skupa. Po čemu bi ili kako bi vi procijenili kad gledate društvo ili sustav u kojem živite, dakle, američko društvo, a poznajete hrvatsko društvo u kojem ste jedno vrijeme živili i domovini koje se vraćate, po čemu se mjeri humanost jednog društva? Kako se odnosimo prema cijeloj toj rijeci, profesore Wolf, isključenih ljudi? Od bolesnih, starih, nemoćnih, nezaposlenih. Evo, uoči praznika rada, recimo čestitka, hrvatskom radništvu je poskupljenje kruha i mlijeka danas. Pa to je žalosno, to je žalosno. Pogotovo zato što ima puno u našem društvu, hrvatskom društvu, siromašnih. Ja sam danas kupovao sam novine i dođe mi čovjek obučen u odijelo, penzioner očito, i traži od mene da mu dam koji sitniš. Ja mislim, kako to mora biti nevjerojatno teško tom čovjeku da zamoli mene da mu dam sitniš dostojanstven čovjek. To jednostavno ne bi smjelo biti. Ne bi smjelo biti zato što ja mislim se humanost jednog društva, ona se u bitnoj mjeri po tome kako postupamo prema onima koji su najslabiji. U Starome zavjetu imate tri kategorije takvih ljudi. I to nisu slučajne kategorije. Jedna kategorija jeste siroma. On nema materijalnih sredstava. Druga kategorija jeste stranac. On nema veza, nego je došao, pridošlica je. Treća kategorija je udovica. Ona isto sama ostala, skrbi se za sebe. Kod nas se to prevodi siromah, starac, stranac, stranger. To su ti ljudi koji su slabi, koji su nemoćni. I sa takvim ljudima se posebno treba postupiti. Kako prema njima postupamo, na tome se ogleda naša humanost. Zašto? Zato što nam oni u principu nisu potrebni. Oni su nam izlišni. Kako se prema izlišnjima postupamo, tu se očituje naša humanost. A kakva je to, profesore Wolf, naša savjest, naš moral, da dnevno možemo prolaziti cestom, gledati sve te ljude, ne učiniti ništa ili učiniti malo? Ništa novo. Ja mislim da negdje duboko svagdje u svakome od nas leži određena zlo svakako, ali zlo koje poprima poseban jedan oblik, a to je lenjost. Mi smo leni. I to ne treba uzeti, nekad se to smatra površnim zlo. Imate tu staru priču o dobrom Samarijancu. I ljudi prolaze pokraj čovjeka koji je bio ispremlačen i jednostavno ga zaobilaze. Svaki od njih ima dobre razloge. Jedan se žuri da obavi jedan posao, drugi se žuri da obavi drugi posao. Najvjerojatnije dobar, super, važan posao koji treći doprinosi... Treći se žuri da učini novo zlo? A može biti to. Može biti to. Ali ovaj jadnik ostaje tu usput, nikoga se ne dodiruje. Što je s tim kategorijama, profesore? Kategorije ljubavi s jedne strane i zla u ljudskom srcu s druge strane. Kako ih vi objašnjavate? Ja ih, iskreno da vam kažem, ja ih ne objašnjavam. Ja mislim da su zlo i mislim da je ljubav, da su oni po svojem karakteru, sad ću kazati jednu riječ koja će možda neke ljude začuditi, iracionalne
naravi. Njih se ne može objasniti. Oni ili nam se dese, ili nam se dogode, ili stojimo uz njih, ili ne, ali objašnjavati ih ne možemo. Pitajte vi nekoga ko vas stvarno voli. Zašto ti mene voliš? I on pokušao objašnjavati, pa zato što ste lijepi. Pa kaže, pa on time, a da nisam lijep, da li bi me onda volio? A on kaže, pa neki drugi razlog, koji god vi drugi razlog kažete. I ako se bazira ljubav na razlozima, onda vam praktično dok dajete razloge iscuri između prstiju. Tako isto s obrnute strane sa zlom. Vi pokušavate objasniti zašto neko na neki način se ponaša i odjednom to objašnjenje postaje isprika tome činu. I zato se zlo u principu ne može objasniti. Zlo je jedno iracionalna snaga koja živi parazitski od dobroga i protiv kojega se možemo boriti, ali kojega ne trebamo nikada objašnjavati. Znači li to da se svejedno može pobijediti i da dobro ima šanse i ovakvom jednom sustavu ili društvu kaotičnom ili kaotičnim društvima koja su obilježje većeg dijela današnjeg suvremenog svijeta? Dobro ima šansu. Upravo u takvim prilikama dobro ima šansu. Dobro isto živi u sredini gdje je ono okruženo zlom i dobro pobjeđuje zlo. Gledajte Isusov život. On je živio isto u jednom svijetu koji je bio nimalo prijatan. Okupirana Palestina od rimskih vojnika, različite frakcije, bore se svaka za svoju stranu i tu imate jednoga čovjeka koji konsistentno čini dobro. On je stradao zbog toga, ne? Razavršio je na križu, ali s druge strane kršćanska vjera nije samo u križu, nego isto tako i u uskrsnuću. A to znači kršćanska je vjera o tome da ti mali koraci dobra koje svaki od nas čini, oni isto ne ostaju uzalud. Oni možda neće promijeniti cijelo stanje svijeta, ali oni jesu sjeme dobra i iz toga sjemena dobra plod će izrasti. Zašto se onda pojedina društva, specijalno tranzicijska društva, kao što je Hrvatsko, kada su u pitanju ljudi koji mogu povući naprijed, kada su u pitanju nadareni ljudi, kada su u pitanju ljudi koji nude nove projekte, zašto se ta i takva društva, modeli, politički sustavi, odnose prema tim ljudima isključivo, drže ih opasnim? Odnosno, drže ih isključenim kao i ove prve o kojima ste tako lijepo govorili. Pa nadarani su isto jedna posebna i zgodna kategorija, zato što onima siromašnima njih preziremo, a onima nadarenima onima strašno zavisimo, zavidimo, jel da? Ili ih se bojimo. Pa i pomalo se, tako je, i bojimo ih se, a i zavidimo. Oni će nešto napraviti što ja nisam uspio. Njihov uspjeh se ogleda na mene kao moj vlastiti neuspjeh. Pokraj mene neko sazida da ja imam jednu malu kuću, pokraj mene neko sazida jednu veću i u jednom ja koji sam lijepo uživao u svojoj manjoj kući, kad je pokraj mene jedna veća, ja mislim, pa to je strašno. Kako je to ja tipičan tako hrvatski primjer, gospodine Wolf? Nije, znate gdje sam ga ja pročitao? Da. Pročitao sam ga od nikoga drugog nego kod Karla Marksa. Nije opće tipičan hrvatski primjer, nego ja mislim da je to jedno opće ljudska tendencija protiv koje se moramo jednostavno razumno boriti. Ali recite mi u vašoj sredini, na sveučilištu na kojem djelujete u Americi, je li se vi veselite, radujete uspjehu vaših kolega? Je li tako vaš uspjeh i vaše rezultate doživljavaju vaše kolege, vaši studenti, vaše okruženje i zapravo se radujete s njima? Ja sam se iznadio kad sam došao u Ameriku, to sad nije bilo onda na Yale-u, nego je bilo prvo na Fuller Theological Seminary, ali slično isto tako bilo i na Yale-u. Ja sam se iznadio razlikom u klimi između onoga što ne toliko sam ja doživio ovdje, nego što sam ja znao od svojih kolega, gdje se svakome uspjehu nekako gledalo sa podozrenjem i svaki se uspjeh nekog drugog htio na neki način umanjiti, staviti u neke okvire, pokazati da on stvarno nije tako veliki uspjeh, nego da sam ja na neki način bolji od toga. Ja kad sam došao u Ameriku, imao sam osjećaj tim ljudima, njima je stalo da ja uspijem. Oni otvaraju prostor i vrata meni i pitaju me što ti je potrebno, koji su ti uvjeti tu potrebni da bi ti stvarno uspio. Jer očito mi je postalo, pa moj uspjeh je u stvari njihov uspjeh.
Ja ne znam da su to oni iz nekog svog jako dobroga srca ili iz možda neke inteligentne sebičnosti, ali bilo iz kojeg od ta dva razloga, ja pretpostavljam da je bilo možda malo jednoga i malo drugoga u tome, ali su u svakom slučaju otvarali vrata meni i drugim ljudima. Mislim da je to primjer kojega stvarno moramo slijediti. Jer inače jedan drugoga poklapamo i provodimo više vremena boreći se jedan s drugime nego ostvarujući neke kreativne sadržaje. Recite, gospodine Wolf, kako gledate na budućnost čovjeka ili recimo malih naroda ili njihovih kultura? Možemo ponovo uzeti za primjer Hrvatsku. U projektima, ja ću ih nazvati ovozemaljskih gospodara svijeta. Od velikih kompanija, multinacionalnih, do vojnih ili informacijskih lobija, pa do samog novca i koji ne poznaje granice, ali najčešće ni etička načela. Mali su, kao i mali pojedinci, tako i male nacije, su uvijek u opasnosti. Ja mislim, kao što se moramo zauzimati za one male i nemoćne u našem neposrednom okolišu, tako se isto u današnjem globaliziranom društvu moramo zauzimati isto tako i za male narode. Vi samo gledate sudbinu različitih jezika. Da. Jezik je oličje jedne kulture. U jeziku se ogleda jedna cijela kultura, jedan cijeli svijet je sadržan u jeziku. A jezici odumiru. To znači da cijeli svijetovi, kulturni svijetovi odumiru. To je samo jedan mali primjer toga kako širenje globalizacije u stvari potiskuje tu nevjerojatno razbujalu različitost, kulturnu različitost koja postoji izražena u jezicima, izražena u običajima, izražena u kulturama. Vidite od jednog kraja svijeta do drugoga, isto se piće pije, isto se kape nose, isti gap story u Tokiju kao i u New Yorku, kao i New Havenu, kao i ovdje u Hrvatskoj, šta ja znam, ili bilo gdje. Ali ta unifikacija može ponekad onda biti opasna i ona može biti protumačena diktatom, makar bila obavijena u ne znam kakve demokratske ili kakve suvremene moderne forme. Ja se sasvim sa time slažem. Ja mislim da postoji jedan praktično valjak unificiranja koji ide zajedno sa globalizacijom, gdje se jedna određena univerzalna, tako da tako kažemo, monokultura nameće svima. Ja mislim da se protiv toga moramo jednostavno odupirati. Imamo li snage u lokalnoj zajednici? Kakva je lokalna samosvijest? Koliko možemo biti subjekti u našoj općini, regiji? Možemo li biti subjekti? Ja mislim da možemo. Ja mislim da možemo i ja mislim da se cijela, pogotovo sada u novoj našoj samostalnoj Hrvatskoj, mislim da svakako može zaživjeti jedna nova kulturna svijest, jedna svijest koja neće drugoga isključivati, jedna svijest koja neće biti samo na sebe orijentirana, nego koja će biti otvorena, a ujedno koja će biti samosvijest o vlastitom značaju, o vlastitoj važnosti, o vlastitome doprinostu. Samo to ne ide svakako busanjem u prsa kako smo mi dobri i veliki i pametni, što mi u mnogo čemu jesmo. Ali ne samo dovoljni sebi, najpametniji, treba je. Ali prvo ide, to ide samo radom, to ide samo postizanjem, to ide nametanje svojih vrijednosti kao vrijednosti, isto tako i onome drugome, a s druge strane ne zatvaranja sebe unutar svojih vlastitih granica. Ja kad govorim nekad o identitetu, meni je jako stalo do toga da identitet ne bude shvaćen samo negativno. Ja sam ono što onaj drugi nije. Identitet mora biti shvaćen isto kao ja sam taj koji jesam u povezanosti sa onim svojim susjedom. Tako? I zbog toga granice isto tako moraju biti na neki način prozirne. Ja se moram brinuti za granica, ona je moja granica, granica definira mene, moj identitet, ali s druge strane ta granica isto mora biti prolazna. Moj primjer za to je, ja mislim, najbliži meni primjer za to je, čujte, šta se dešava kad ja odem i putujem po svijetu? Ja idem dosta po svijetu. Putujem, ja odem i odem u neku galeriju, kupim jedno umjetničko djelo ili tako nešto, stavim ga u svoju sobu i gledaj sad malo. Tu je jedan dio, ne znam nije Malezije, jedan dio Bugarske, jedan dio ne znam nije čega, tu u mojoj sobi, moja soba, moj stan, ali jedan dio drugog svijeta u kojem sam ja bio, on tu stoji u mojem prostoru. Koji vam ne smeta, koji vas obogačuje. Koji mene obogačuje. To je isto što ja jesam, ne što ja nisam. Drugi ja jesam.
Tako? Zato što sam bio izložen tom drugome, zato što me je taj drugi obogatio i zato što s tim drugim onda mogu živjeti plodnim, bogatijim životom. Profesore Wolf, već ste u nekoliko navrata spominjali i mržnju, osvetu, nasilje, egoizam. Ovo 20. stoljeće proteklo bilo je doista u vremenu totalitarizamu obogaćeno baš tim epitetima. Kako onda u takvom svijetu pronaći smisao života? Pitate teologa smisao života. Kako pronaći smisao života? Ja mislim da fundamentalno, temeljno jeste da smisao života ne možemo naći u onome što nas okružuje. Smisao života se nalazi u onome što svemu tome što nas okružuje daje smisao. A to je Bog. Smisao života se nalazi u tom okrilju Božjem koji okružuje cijeli svijet, za kojega smo mi stvoreni. Svaki od nas duboko u sebi nije stvoren za ovo prolazno. Imate u Bibliji, propovjednik kaže, sve je taština. Koliko god ja stekao, koliko god ja stvorio, sve to u principu jeste taština, sve je to kao građenje prekrasnih kula na pješčanoj obali, val dođe i kula ode i toga ničega više nema. Tako je sa mojom povješću, tako je sa povješću ovoga svijeta, ako nema nečega što stoji iza toga. A ono što stoji iza toga jeste Bog koji tome svemu može i hoće i daje smisao. Ako smo svjesni toga i ako je ovaj svijet svjestan toga, čemu onda tolika halapljivost, gramzivost, čemu tolika težnja i borba za onim imati ili samo imati, a ne biti? Pa pitanje je koliko smo toga svjesni. Pitanje je isto koliko čak i onda kada znamo o tome, koliko mi iz tog smisla živimo. Nego živimo iz onoga neposrednog što nas okružuje, a ne usmjerujemo svoj pogled na onaj dublji smisao koji bi našem životu, koji bi nas rasteretio na neki način. Jer to sve stremljenje, to sve grabljenje, primjer isto koji ste naveli u akademskim institucijama, ja moram biti veći od onoga što radim. Ako nisam veći od toga, onda ću to što radim ili to što imam, zato ću se grčiti, jer ako mi to izmakne iz ruku, više mene nema. Jel? Ja sam izgubio nešto. Ja sam se sam umanjio. Ali ako sam ja veći od toga, a veći sam od toga, ako svoj smisao ne tražim u tome, nego u nečemu što je veće od toga, a to je Bog, ako svoj smisao u tome tražim, onda zaista i mogu živjeti slobodan od samohlapljenja i grabljenja, zato što nalazim svoj smisao u nečem drugom. Kad se vratimo u hrvatsku svakodnevnicu, posebice u današnji doista težak socijalni, materijalni položaj, jedno duhovno i moralno posrnuće i specijalno kad imamo na umu, a i sami znate i prolazili ste taj dio ratne zbilje i agresije na Hrvatsku, gospodine Wolf, zanima me, sigurno je aktualno pitanje i našim gledateljima također vrlo važno, kako učiniti pravdu prema žrtvi, a istodobno oprostiti zločincu. Mislim da je to sažeto u onom pitanju, je li kako zagrliti četnika koji je razarao i vašu i moju domovinu, kako je to vas oštrovno pitao ugledni profesor Moltmann. O tome svjedočite i govorite u ovoj vašoj knjizi Isključenje i zagrlje. To je, ja mislim, u velikoj mjeri pitanje svih pitanja. Naš život, čak i kad se ne radi o tim ogromnim potresima i konfliktima kao što je rat koji je razarao našu zemlju, još uvijek svaki od nas se suočava sa pitanjem kako živjeti sa konfliktom, kako živjeti sa povredom kojim je drugi nanio, kako oprostiti drugome. Ja mislim da je jako važno ne suprotstavljati oprost i pravdu. Kad ja nekome opraštam, ja samim tim tvrdim da je on meni nešto nažao učinio. Gospodine Biliću, ja vama kažem, ja vam opraštam. A vi ćete kazati, čekajte, mi smo se prošle večeri prvi put sreli u životu. Da. Ja vam ništa nažao nisam učinio. Kako vi meni možete oprostiti? Jer oprostiti jeste
vas za nešto optužiti. I stoga je jako važno shvatiti da oprost ne stoji izvan pravde, nego oprost pretpostavlja pravdu. Oprost pretpostavlja da je neko meni nešto nažal učinio, da sam ja kazao što je to nažalo, što je to bilo učinjeno meni i tek onda ja mogu zaista oprostiti. A zašto moram oprostiti, zašto opraštam? Puno razloga se može navesti tome. Ja ću vam dati jednu lijepu malu pričicu, rabinsku pričicu. Navodno, kaže jedan rabin je kazao, kad je Bog odlučio da stvori svijet, onda je on razmišljao o tome i kazao je da prvo mora svijetu oprostiti da bi ga mogao stvoriti. Jer Bog je znao da će svijet nažao učiniti, da će svijet biti pun zla. I ako ga ne bi mu opraštao, on ga uopće ne bi ni stvarao. A razlog za to je sasvim jednostavno. On se može kazati jako dubokim filozofskim rječnikom, a može se kazati i sasvim jednostavnim rječnikom. Razlog za to je sasvim jednostavno da rečena riječ, počinjeno djelo, ono se ne može povući natrag. Ja ne mogu natrijati vrijeme da ide u suprotnom pravcu. Ono samo ide u jednom smjeru. Ne? I zbog toga je oprost fundamentalan. Ja mogu samo da bi riješio odnos sa nekim drugim čovjekom, ja to mogu samo pomoću oprosta. Ne može niko vratiti ono što je učinio meni nažal. Ako se hoće taj odnos uspostaviti, oprost je jedina mogućnost. To je Hannah Arendt, poznati židovski filozof, kazala, upravo ta ireverzibilnost vremena zahtjeva oprost. A recite, koliko je važno moći ili smoći snage suočiti se sa zločinom i isto tako priznati grijeh? Priznat grijeh je teže nego oprostiti. Često meni ljudi kažu, kad kršćanska vjera govori o oprostu, pa vi tražite, kršćani traže previše, Bog traži previše od nas. Kako jedna žrtva može oprostiti? Jel ti znaš šta to znači? Da ti neko dijete ubije ili da te neko siluje. To biće zanimljivo našim gledateljima čuti što ste vi profesoru Moltmanu nakon vašeg predavanja odgovorili, možete li zagrliti četnik? A ja sam odgovorio, ne mogu. To je bilo 1991. godine. Ali kao kršćan bi trebao moći. I ja mislim da tu mi kao kršćani nalazimo se raspeti između onoga što trebamo i onoga što možemo. I oprost se ne može, nikoga se ne može natjerati na oprost. Oprost je jedan dar koji dobijamo, za kojega se možemo, prema kojem možemo stremiti, ali kojega dobijamo. Ali često ljudi kažu, a oprost je težak. I on zaista jeste težak. Ali pokajanje je još teže. Jer, pazite, oprost, on je čin snage. Ja nekoga otpuštam. Pokajanje, ono je radikalan čin slabosti. Ja priznajem i otvaram sebe kao onoga koji je nešto počinio. I ne znam što će se desiti. Je li tako? Svako može na mene uperiti prstom. Ali upravo taj oprost, odnosno to pokajanje, jeste preduvjet shvaćanja istine o sebi i oslobađanja sebe od te teške krivice bremena. Kad spominjete ta teška pitanja i teške kategorije, profesore Wolf, što vam se čini, koliko čovječanstvo danas u moralnom smislu napreduje? Nema ništa od toga? Ne vjerujem, stvarno ne vjerujem u napredak, moralni napredak čovječanstva. Što mislite da je u ovom svijetu sveopće globalizacije, da je, ili kako vi sinoć na ovom našem prvom susretu kad ste doputovali, rekao ste sveopće komercijalizacije gdje je moguće i napraviti i kupiti čovjeka, da je to signal ka jednom lošem, signal za strah? Pa ja, meni to jeste signal za strah, ali pitanje je nešto kompleksnije, ja bih kazao. Nisam siguran da moja teza da čovečanstvo moralno ne napreduje. Zašto je u 20. stoljeću? Zašto je 20. stoljeće bilo toliko krvavo? Da. To je vezano uz tehnološki napredak. Postoje mogućnosti, su stvorene nove, mogućnosti boljega, sretnijeg života, ali svaka nova mogućnost jeste isto tako mogućnost za još potenciranije zlo. Ja mislim da paralelno sa moću čovjeka raste isto tako i moć zla, a ne vidim da mi moralno
napredujemo. Kad ja poredim što se radilo u povijesti čovečanstva sa onime što se radilo u 20. stoljeću, lekcija je meni otprilike ovako. Povijest ne ide ravnim tokom, penjući se polako prema gore. Povijest ima karakter kaleidoskopa. Isto tako kaže kod nas. Da. Prosite, ja gledam, odprećem pojedini djelići toga s različitim bojama, oni se mijenjaju, ali otprilike ostaje kocijent zla i dobra. Otprilike jednak. To je, rekao bih, upozoravajuće. Što onda, profesore, možete reći na dosta prisutne teze, vođene su polemike, silne mjesece i godine posljednje, kada je riječ o tom susretu civilizacija, posebice se govori o sukobu kultura i civilizacija. To znači da je to također moguće. Međutim, druga je stvar što bi mi kao ljudi željeli. Ja mislim da je moguće jedno i drugo. Nemojte me pogrešno shvatiti. Da. Kad ja govorim o tom kaleidoskopičkom shvaćanju povijesti, onda to ne znači da sve ide prema dolje. Da. Ja mislim da postoje na nekim mjestima pomaci unapred, na drugim mjestima pomaci unazad, da negdje gubimo, negdje dobijamo. I svakako govor o sukobu civilizacije jeste jedno upozorenje. Ali ja mislim da se to upozorenje ne može samo dati tako paušalno, ako u isti mah ne govorimo isto tako o mogućnosti dijaloga civilizacija, mogućnosti susreta civilizacija, mogućnosti dobra isto tako rastu. I ja mislim da mi moramo tu biti jako pažljivi da u tim mogućnostima dobra ili zla biramo dobro i promičemo dobro. Recite, je li, kao što to pišete i objašnjavate u vašoj knjizi, ti korijeni sukoba i dalje ostaju, kad je riječ i o narodima, i o kulturama, i religijama, u želji za čistim identitetom, u volji za moć ili vlašću, za posjedovanjem, i ono što ste večeras tako zanimljivo govorili o čovjekovu srcu i zlu koje sa ovom nosi. Jesu li to glavni korijeni sukoba, još uvijek danas? To su glavni korijeni sukoba, materijalni korijen za budućnost pogotovo jako važan. Da? Ja mislim to raslojavanje do kojega dolazi, da vi imate nekih desetak najbogatijih ljudi koji posjeduju više bogatstva nego cijeli treći svijet. Tako. Da vi imate u Americi sada, tako je možda u manjem omjeru u drugim zemljama, gdje je omjer koliko jedan najobičniji radnik prima najniža plaća i najviša plaća u jednoj firmi, 1:490. To su nevjerojatne stvari. To je unutar jedne zemlje. A kad to globalno raširite, ja mislim da dolazimo u situaciju gdje broj čovečanstva raste, pučanstvo raste, pritisak će biti ogroman. Borba za resurse će biti ogromna. Ja mislim da tu trebamo isto tražiti izvore budućih sukoba, a isto tako će ti biti sukobi s obzirom na lokalne kulture koje se potiskivaju, koje će tražiti da se izraze. Da. I to će isto biti izvor. Pa i logično je. Yes. U tom svijetu sa svim dobrim potezima i željama jeli, i efektima te globalizacije, logično je da se identitet, da se kultura, da se jezik, da se čovjek u lokalnoj sredini, zajednici ili narodu potvrdi. Ne vidim da bi to trebalo biti čak suprotstavljeno ovom procesu ukoliko taj proces ne želi zavladati nama, biti vladar svijeta. Ne znam da li taj proces, možda ako tako kažemo da proces hoće biti vladar svijeta. Problem je danas da nemate nikog koji time upravlja. Da. U tome je problem. Ne možete vi kazati, aha, tu stoji ovaj čovjek ili onaj čovjek, pa s njim ćemo porazgovarati malo o tim procesima. Jasno. Nego su oni autohtoni procesi, autopoetički procesi koji idu u relativno nezavisnim sistemima. Ne? Tako da je njih jako teško kontrolirati. Njima se može suprotstavljati. Ja mislim da im se može suprotstavljati i da im se treba suprotstavljati. Važno je samo ne suprotstavljati im se na način koji će nas onda zatvoriti same u sebe. Tako tada dinamika odnosa
suprotstavljanja, a isto tako i davanja i primanja postoje jako značajne. U svakom tom odnosu, odnosu sukoba, jako je važno da dozvolite neprijatelju da vam formira identitet. To imate često u sukobima, ne? Ja sam pretvoren na sliku i priliku svoga neprijatelja. On me tresne i ja njega, jel' tako? I odjednom uđem u taj automatizam i sutra više niko ne može razlikovati mene i njega. Zato što sam se ja počeo mimetički ponašati, oponašati njega. I zato ja mislim da je ono što smo malo samo nadotekli je jako važno. A to je to sačuvati svoju vlastitu neovisnost i čistoću vlastite duše. Na drugoj strani tog sukoba ili na drugom polu je nešto što je jedan skladan život, težnja za mirom, profesore Wolf. Je li moguć svijet mira, bez mira, među religijama? Mislim da je jako važno raditi na uzajamnom dijalogu između religija. Koliko je taj dijalog, koliko je ekumenizam, koliko je on iskren, koliko je on samo formalan? Znate kako, kao svim, često u svim tim situacijama, nešto je iz vlastitog interesa, nešto je samo formalan, nešto je iskren. Ja sam godinama sudjelovao u dijalogu između Vatikana i Pentekostalne crkve. Sreo sam i Svetog Oca Papu tom prilikom. Tako da ja imam dosta iskustva sa dijalozima na toj razini. Ja mislim da gdje su ljudi uključeni, različiti motivi su isto tako uključeni, ali mi možemo i usprkos različitih motiva ići naprijed zato što je dijalog kao takav jako značajan. Značajan isto među religijama, samo ga ja ne bih htio precijeniti. Ja sam studirao u Tübingenu i tamo je, vi ste citirali tezu od profesora Künga, nema mira među narodima, bez mira među religijama. I ja kažem, pa dobro, to je donekle točno, ali samo donekle. I onda ja postavim pitanje ovako. Gdje, na kom mjestu najviše nasilja u svijetu se događa? Odgovor je u dnevnim sobama. Skupite svo nasilje po dnevnim sobama koje se dešava. Dešava se više nego na bojnim poljima. Pretpostavljam da u većini tih slučajeva u dnevnim sobama žive osobe koje otprilike pripadaju istoj religiji. I iz toga mi se ne čini da je ta razlike u religijama, da su one glavni uzrok sukoba. Stoga ja mislim da je isto tako važno ne samo voditi dijalog sa drugim religijama, nego isto tako produbljivati vlastitu religioznost. Produbljivati svoje vlastito kršćansko svačanje. Ili možda duhovnost. U svakom slučaju duhovnost, jedno što duhovnost je postalo u ovo vrijeme, ne znam kako je to kod nas, ali u Americi kad vi odete u jednu knjižaru pa tamo vidite duhovnost, onda ćete tamo naći apsolutno svega i svačega. Da. Sve što na neki način ima veze sa neracionalnim i tako dalje. Ja baš nisam tako veliki prijatelj tako svačene religioznosti. I nisam veliki prijatelj tako svačanja religioznosti, zato što je ta religioznost jako ambivalentna. I nisam siguran da iz nje puno dobra kao takve dolazi. Što to znači, profesore, da sama religija ne mora biti po sebi dobro i da je upitna? Ja mislim da jeste. Pazite, postoje neki će se slušatelji sigurno začuti kako to jedan teolog kaže. Čitajte u Starome zavjetu, postoji kritika, proročka kritika religije. Jasne. Gdje prorok kaže svećenicima, kaže narodu, šta će meni, Bog govori u me proroka, šta će meni vaši postovi, šta će meni vaše pjesme, šta će meni vaša bogoštovlja, kad vi pravdu me činite. A to je ukazatelj ne da bogoštovlje nije valjano, ne da post nije ispravan, nego da religioznost se ne sastoji samo u tome. Tako da to na neki način prikriva ono zlo koje čovjek čini. Nego da se religioznost, istinska religioznost, kako to židovska i kršćanska tradicija govori, kršćanska tradicija u svakom slučaju, kako to ona naglašava, ona je vezana, intimno vezana sa time kako čovjek živi prema svom bližnjemu. Ljubi Boga
ili ljubi bližnjega svoga. To dvoje ide zajedno. I zato ja mislim religioznost kao takva, ona mora biti sadržajno određena. Čovjek se mora produhoviti i on će se produhoviti ako ljubi zaista Boga i ako ljubi svoga bližnjega. Što to znači ukoliko vjeru živi i svjedoči? Ukoliko na svom poslu? Ukoliko ta vjera zaista zaživi u njemu? Ukoliko odnos kojega čovjek ima sa tim izvorom smisla svega, ukoliko se taj pretoči u ponašanje i u život koji odgovara načinu na koji to božanstvo jeste, na koji Bog jeste. Ukoliko nije manifestacija, ukoliko nije samoobičajnost, ukoliko nije mit, mogući temelj nekog novog zla. Religija se često koristi kao resurs. To tako mora ići. Pazite, ako neko vjeruje u Boga... Vi ju držite kulturnim resursom. Pa ne, ja je držim da ona tako može funkcionirati. Da? Ja religiju držim, ja kršćanstvo, neću dobro sad u religiju. Kršćanstvo, ja sam kršćanski. Ja držim kršćanstvo, za mene nema veće stvari od kršćanstva. Za mene nema veće osobe od Isusa Krista. Ja sam totalno oduševljen sa Isusom Kristom. Recite razloge. Pogledajte... Recite razloge svoga oduševljenja. Evo reći ću. Pogledajte, ne samo povijesni utjecaj toga, te osobe, ja ću tako kazati, nego pogledajte njegov život. Nevjerojatna usmjerenost prema drugome. Nikad ga samog ne nalazite. Ako je sam, onda je sa Bogom ili sa nekim drugim. Uvijek je u vezi sa drugim ljudima. Ali nikad svrstan da bi mogao, tako ste mi to sinoć. Gledajte isto to. Nikad nepredvidiv. Da? A kad nešto napravi, vi gledate nazad i mislite, pa to je tako moralo biti. A to je genij, ne? Sve ono što napravi izgleda olako, izgleda iznenađujuće, a kad gledate unatrag, izgleda kao, pa to je tako trebalo biti. Nikoga ne može svrstati. Ni u jednu političku struju. Stoji sam na svojim vlastitim nogama, odnosno u Isusovom slučaju, on stoji u tom nepomućenom odnosu sa Bogom i iz Boga, koji on isto jeste, on crpi tu snagu da stoji u kontrastu prema društvu u kojemu se nalazi. A voljan je za to zašto je došao svjedočiti za istinu, voljan je dati svoj život i to isto i čini. A koliko smo se mi voljni davati za ljubav? Vi govorite o darivanju. Vi govorite i o križu. Vi govorite zapravo o nečemu što je bila ljubav za drugoga. Tako, Isus je svima nama nevjerojatan izazov. Većina od nas nismo u stanju to napraviti. A ako ja poredim sebe sa Isusom, Bože dragi, moj grijeh, moj preveliki grijeh, što bih drugo kazao, ne? A zašto je sve jedno, ispričavam se profesore, ipak toliko malo hrabrih, malo odvažnih, koji bi se usudili progovoriti istinu, koji bi pronašli one koji će ih čuti ili slušati? Pa ima sigurno... Zašto je toliko malo slobode, malo kritičke riječi? Ima sigurno tome puno razloga. Ali jedan od razloga jeste zato što živimo samo iz ove stvarnosti u kojoj se nalazimo. A sutra nam neki moćnik može odrezati izvor prihoda, gurnuti nas negdje u stranu, bojimo se za svoj vlastiti život. To se Isus nije radio. Pa što onda, profesore, što ako ćemo biti materijalno uskraćeni? Hoćemo li gurnuti ovu civilizaciju baš ili je strmoglaviti? To je dobro pitanje. Osnovno pitanje je gdje su ti izvori snage iz kojih čovjek može živjeti, koji su to temelji na kojima može stojati, tako da sa te platforme onda može govoriti. Ja mislim da tu isto Isus nam je ne samo primjer, nego isto tako Isusov duh je izvor snage da i mi to činimo. Možda u nekoliko riječi, profesore Wolf, da kažete koliko teologija na početku 21. stoljeća je doista pitanje mijenjanja svijeta, a koliko i ona sama podržava postojeće stanje. Gdje su ti umni, veliki ljudi, teolozi,
u Hrvatskoj ili u svijetu? Pa ima nas tu i tamo. Što oni rade? Što zbore? Teologija je svakako cilj teologije. Glavna tema teologije, kako sama riječ kaže, jeste Bog. Jel, pazite, ali o Bogu govoriti, to znači ujedno govoriti o ovom našem svijetu. O Bogu govoriti znači govoriti o tome kako ovaj svijet treba biti. I zato teologija ne može biti samo ona koja blagosilja status quo. Teologija može biti samo ona koja govori o ovom svijetu u svjetlu Božjega karaktera i Božjeg zahtjeva prema ovom svijetu. Iz toga je teologija mora biti usmjerena na to da mijenja svijet. Mijenjati svijet se može na različite načine. Ne? Teologija, ja mislim, nada sve usmjerena na to da mijenja sustav vrijednosti i da govori o pojedinačnom čovjeku. Svakako, teologija ima širi isto okvir. Govori o različitim političkim, ekonomskim i drugim temama. Ali meni je jako značajno da kad teologija počne govoriti o takvim temama, da teolozi ne sjede sami. Kako bi ja govorio o političkim, značajnim političkim problemima, da uz mene ne sjedi politolog koji razumije kako politika funkcionira. Da. Kako da govorimo o ekonomskim pitanjima, da uz mene ne sjedi jedan ekonom, da, možda jedan praktičar. Isto tako da onda zajedno u razgovoru iznađemo koje su to smjernice kojim ovaj naš svijet u sadašnjem trenutku, kojim naša zemlja u sadašnjem trenutku treba poći. Ima li teologija? Imaju li crkve? Ili crkva, kako hoćete, ako hoćete na primjeru, dovoljno snage odgajati čovjeka o kojem vi govorite za slobodu i demokraciju ili možda nosi grijeh da ga je odgajali ili odgaja za podaništvo i poslušnost, gospodine Bor? Pa ja mislim da crkva ima snage, da različite crkve imaju snage i imaju nadasve ne samo snage, nego da imaju unutarnje resurse da odgajaju ljude za odgovornu slobodu. Mislim da treba naglasiti i jedno i drugo, odgovorno i slobodu. Jer odgajati čovjeka samo za slobodu, sloboda je prazna. I onda može ići u svim različitim smjerovima. Ali treba postojati odgovorna sloboda i za tu odgovornu slobodu treba čovjeka odgajati. A kako, profesore Wolf, do toliko željene promjene, do sadržaja, ako i svjetovni, a moguće i duhovni centri vlasti, ja ću ih tako nazvati, ne žele tu promjenu, ako je često ne želimo ni mi ili onaj citat koji ste vi upotrijebili, i ako je ni naše uši ne žele čuti. Dakle, kako onda do promjene? O promjeni treba svjedočiti. Treba svjedočiti o istinu, treba svjedočiti, govoriti o nadi, svjedočiti o dobroti. Ja mislim da uši čovjekove nisu potpuno gluhe. Duboko u svakome od nas mi rezoniramo sa onim što je istinito, sa onime što je dobro, čak i onda kada svim svojim zlo zatvaramo svoje uši. I treba praviti te male korake, male pobune dobra protiv zla u kojemu se nalazi. To je nada. Iz te nade treba živjeti. Simbol te nade u kršćanstvu jeste otac Abraham, koji Boga je pozvao, idi u zemlju koju ću ti ja pokazati, u budućnosti ja ću ti pokazati, pakuj svoje kofere, kreni prema nečemu. To je nada, to je vjera. Ne? Iz te vjere, ako Bog zove, se može krenuti. I iz te vjere, ako dobru služimo kojeg Bog garantira, onda možemo praviti te male pobune dobra usred zla koje nas okružuje. Ja ću vas još jednom upitati, a to je citat jedne knjige Svetog Oca. Kako prijeći prag nade? Jedan način da se govori o nadi je da se govori o optimizmu. I ja mislim da optimizam nije primjeren. Sutra ili preko sutra optimizam razočara. Nada je nešto drugo. Nada se temelji ne na optimizmu, nego na realnom sagledavanju situacije. Nada se nada usprkos skoro nemogućega. O tome govori isto Rimljanima poslanica kad govori o Abrahamu. On se nadao u situaciji beznađa.
kako preći taj prag nade, Bog nas zove i Bog nam obećaje. I na Božjem obećanju, ako činiš dobro, to dobro neće propasti negdje u pjesku ovoga svijeta, val neće doći i progutati ga, nego će to dobro u konačnici pobijediti. I na kraju našeg razgovora, profesore Wolf, zanima me što čeka po vašoj procjeni Hrvatsku i svijet. Možda neki novi sukobi, kaotično stanje, možda put križa i svjetla. I zanima me je li moguće zapravo stanje o kojem smo večeras govorili mijenjati radom, znanjem, duhovnošću, dakle etikom življenja i ovim što ste vi, čime ste završili večerašnji razgovor, nadom. Različite mogućnosti stoje pred nama. Od nas će djelomice zavisiti, ne samo od nas, ali i od nas će zavisiti koja od tih mogućnosti u našoj sredini će postati stvarnošću. Izbor treba biti izbor nade i uprkos svega zla izbor za dobro i usprkos svega razaranja izbor za kreativno stvaranje i usprkos svega pritiska od ozgoda se talenti potisnu, izbor za kreativnost. I ja mislim da je svako dobro djelo, nijedno od njih neće propasti. Svako će ono biti sačuvano. To isto je ono što vjera u Boga nam garantira i zato ona jeste pravi izvor nade. Gospodine Wolf, bila mi je čast što ste bili gosti emisije TV Intervju Misli 21. stoljeća i gledatelja Hrvatske televizije. Hvala vam na vašem odazivu, hvala na lijepim riječima, na ovoj izvanrednoj knjizi Isključenje i zagrljaj koju preporučam našim gledateljima. Ako imaju želje i ako imaju toliko novca da je kupe, vrijedno je. Hvala vam puno što ste bili gost moje emisije. Našim gledateljima hvala na pozornosti. Uz najavu sljedeće teme, darivanje organa za novi život. Uživo sljedećeg ponedjeljka govori liječnik dr. Nikica Gabrić. Poštovani gospodine Wolf, hvala vam lijepo što ste bili. I vama najljepše hvala. Hvala. Prijetno. Izvolite.